bi toliko toga. On je veliki radnik. Lagana ruka, sigurna ruka, nepogrešiva. To je nešto, ja sam Šefcera doživio i sam još kao student. To je ono kod svih tih pregleda, kod intervencija ne bi se osjetilo. A on danas kao čovjek sa 80 godina jedan put tjedno pregledava pacijente i radi male intervencije i ta ruka ne drhti, ta ruka je sigurna koji pri 40 godina. To je fenomen. Moje, recimo, nacionalni interes da Hrvatska dobije jednu suvremenu onkologiju. Ona je imala dosta vrijednih onkologa, ali nije bilo to razjedinjeno. I mislim da sam tu uspio, da smo zadržali jedan centar koji je ipak okupio gotovo cijelu Hrvatsku. I svi su se poslije ugledali i povezani su. Preko Lige za borbu protiv raka, preko toga instituta, cijela se Hrvatska zapravo modernizirala u suvremenoj onkologiji, odnosno kancerologiji ili recimo bolestima raka organizma cijeloga čovjeka. Tako da mislim da se danas, pa zadovoljan sam sa ovim što je prošlo iza mene i vidim da su oni koji su došli na ta mjesta da dalje to jako dobro vode i ja se nadam da će još više oni to unaprijediti. Isto sam tako ponosan i sa Vinogradskom bolnicom, gdje je klinika koju sam ja dosta dugo vodio iza profesora Šercera. Ona je isto vrhunska, sasvim sigurno klinika i ove generacije koje su došle, to su bili moji đaci, ali danas ima puno onih koji nisu još ni počeli studirati kad sam ja otišao u penziju. Prvi dan proljeća, jel tako? A što je proljeće? Simbol nade novog života, buđenja, tako je, ali što to znači? Ako ne daj Bože neko i oboli od raka dojke, postoji nada u potpuno izlječenje. Ne samo nada, nego i činjenica da tu bolest možemo potpuno izliječiti. Ali to pokazujemo primjerom. Evo, tu je predsjednica kluba. 23 godine živi sa tom bolešću, predsjednica kluba žena liječenih od raka dojke, gospođa Blažinović, pljesak za našu miru. Evo, to mi želimo reći ovdje danas, da treba odlaziti na redovite preglede, ne samo na onaj ginekološki pregled i papa test, obično meni dolaze te žene, jel tako, ali treba doći i na pregled dojke. I koja je vaša poruka našim građankama i građanima? Dobar dan svim ženama, naravno i svim muškarcima, vidim da i njih ima u velikom broju. Ja sam nekako najzadovoljnija ovogodišnjom kampanjom, iskreno, zato što smo uspjeli pod istim kišobranom okupiti sve one bitne aktere u ovoj priči. Imamo oboljele žene, žene koje su pobijedile tu bolest. Imamo mamografiju koja je prva od metoda koja se koristi za otkrivanje raka. Imamo liječnike koji se bave onkologijom, znači terapijom te bolesti i dijagnostikom naravno. Imamo ono što je nasušno potrebno i što je neizostavni dio liječenja raka dojke, a to je psihološka potpora. Ja bih htjela naglasiti kako je važna upravo ta psihološka potpora, jer svi ti strahovi, sva ta neznanja mogu biti čak često puta i gori od bolesti same i možda čak i presudni u ishodu liječenja. Dakle, sva naša nastojanja moraju biti usmjerena ka istome cilju, a to nikad ne može samo jedan stručnjak. I naravno, to nikad mi ne možemo bez suradnje, jedne iskrene, prijateljske suradnje s našim pacijentima. Dakle,
pripremio sam ovako ovo moje izlaganje i napisao sam ga, bit će u duetu sa mojim prijateljem dugogodišnjim, više od 30 godina, Krunom Šarićem, velikim hrvatskim glumcem. On će malo glumiti Ivu Padovana, nećete mi zamjeriti. Ali rekao sam mu da je morao obrijati bradu, nije htio, to će drugi put. Zahvaljujući akademiku Ivi Padovanu imamo Hrvatsku ligu protiv raka. Osnivanje ove udruge bilo je vrlo složen i zahtjevan zadatak. Između ostalog i poradi činjenice, često je naglašavao akademik Padovan, što je bilo i onih ljudi koji su bili zaslijepljeni jednoumljem i koji su tvrdili, citiram, da je socijalizam u kojem živimo sam po sebi tako human da će te probleme sam riješiti bez uvoza zapadnjačkih čovjekoljubivih ideja udruženja građana. Da sve ono što je akademik Padovan radio, da je uvijek bilo samo za bolesnika. Hrvatska liga protiv raka dala je izraditi bistu akademika Padovana, umjetničko djelo akademskog kipara Krune Bošnjaka, evo koji sjedi u trećem redu, i pljesak jedan za naše Krunu Bošnjaka.